Stari novi predsjednik gradskog vijeća dobio je uz HDZ-ovu i podršku dvoje DDS-ovih vijećnika, zatim Mara Krisića i Andra Vlahušića, iako je upravo Vlahušićeva podrška prilično iznenađujuća s obzirom na to da mu je taj isti HDZ u doba dok je bio gradonačelnik dva puta rušio proračun, Srđevci kažu kako je odavno bilo poznato da bivši gradonačelnik surađuje s vladajućima. Ono što su ulozi takvih sporazuma i dogovora, to građanima ostaje nepoznato, građani račune za to vide tek kad oni dođu na naplatu. Drugo iznenađenje sjednice svakako je bio prijedlog da drugi potpredsjednik vijeća bude Maro Krisić. Naime, na sastanku uoči sjednice prije nekoliko dana spominjalo se da bi ta pozicija pripala Srđevcima koji su usvojili drugi najveći broj glasova, a oporba su. Očekivali smo nešto slično pošto je bilo jasno da je tijekom jutra HDZ pronašao potrebnu većinu za izbor predsjednika gradskog vijeća Marka Potrebice i da je pritom vjerovatno onda i trgovao sa ostalim mjestima potpredsjednika. Lista gospodina Vičana također je iznijela stav da oni žele sada ponovo mjesto potpredsjednika, tako da u takvoj trgovini i čerupanju mi nismo htjeli sudjelovati. Iz SDP-a kažu kako nisu nimalo iznenađeni, te kako je Krisić i bio tihi partner vladajućih. Pazite, osobno nije iznenadilo, on je u prošlom sazivu uvijek bio tu za HDZ, uvijek je dizao ruku kad je trebalo, tako da je nama to bilo nekakav normalan prirodni slijed, bez obzira što se spominjala ta programska suradnja. Inače, Krisićeva lista dobila je bitno manje glasova i od Srđevaca i od SDP-a i od nezavisne liste nositelja Ivice Roka, no on smatra kako je poziciju zaslužio, iako ga je, kako kaže, nominacija iznenadila. Ja sam osobno predložio da sve kolege koje su ostvarile bolji politički rezultat koji pripadaju oporbi, jer inače taj mjesto drugog potpredsjednika pripada oporbi, to je bila moja kolegica Dolores Lujić u prošlom sazivu gradskog vijeća. Međutim, nitko od oporbenih političkih stranaka nije htio, odnosno nije nominirao nikoga od kandidata i na kraju sam dobio podršku. Dakle, mi vidjeli ste u svojoj političkoj prostosti djelujemo vrlo konstruktivno. Dakle, tako ćemo i nastaviti. Sve ono što je dobro, dobre projektne ideje ćemo podržavati, one koje su loše ćemo kritizirati. Neočekivana je i nova suradnja Željka Raguža i Andra Vlahušića. Naime, formirali su zajednički klub vijećnika. Nekadašnji gradonačelnik i njegov zamjenik su, čini se, zakopali ratnu sjekiru. Prvenstveno iz razloga da budemo prisutni u svim odborima gradskog vijeća, ali i da imamo veću slobodu govora. Naravno, ovaj klub znači da svak unutar tog kluba ima pravo na samostalnu slobodu i govora i djelovanja i rada kroz gradsko vijeće. A na pitanje tko će biti šef u toj suradnji, točnije tko će voditi glavnu riječ, Raguž poručuje kako toga neće biti, već će se suradnja temeljiti na iznošenju svog mišljenja bez posljedica. Koliko će ova suradnja uistinu potrajati i hoće li ova zamisao poživjeti, treba vidjeti.